U ovom praktičnom primjeru pokazat ću vam kako provesti uparivanje s Android telefona. Pritisnite izbornik telefon na glavnom izborniku sustava Arlink 2. Sustav nudi uspostavljanje Bluetooth veze s telefonom. Potvrdite zahtjev tako da pritisnete OK. Upotrijebite vidljiv način kako bi sustav postao vidljiv s obližnjih uređaja. Na telefonu aktivirajte Bluetooth i pretraživanje vidljivih uređaja. Odaberite Arlink radio na ponuđenom popisu da biste pokrenuli povezivanje. Provjerite kod potvrde sustava na telefonu i prihvatite zahtjev. Odaberite alokaciju funkcija telefon i mediji. Zatim potvrdite zahtjev za nastavak povezivanja. Odaberite želite li prihvatiti dijeljenje kontakata, popisa poziva i medija sa sustavom Arlink 2 ili ne. Nakon povezivanja telefona sa sustavom imate pristup funkcijama domene telefon, primjerice pristup kontaktima u telefonu.